Zdravko Mamić, poznati hrvatski nogometni dužnosnik, nije samo običan čovjek, on je prava ikona s temperamentom koji nikoga ne ostavlja ravnodušnim. S njegovim strastvenim pristupom životu, Mamić ne samo da oblikuje nogometnu scenu, već i ostavlja snažan dojam na sve koji ga upoznaju. Jesu li to ludilo ili genijalnost? Odlučite sami dok istražujemo život Zdravka Mamića, jednog od najkarizmatičnijih lica našeg modernog doba. Čovjeka koji ne igra po pravilima, već ih kroji prema vlastitim pravilima igre. Zdravko Mamić rođen je 1959. godine u Bjelovaru, a korijeni njegove obitelji vode do malog mjesta Zidina, blizu Tomislavgrada. Njegovi roditelji, otac Josip i majka Lucija, prošli su put od Njemačke, gdje je otac Josip vodio 3 restorana, do Bjelovara, a potom i Sesveta. U potrazi za boljim životom, obitelj Mamić preselila se iz Zidina u Bjelovar, a početkom 70. godina prošlog stoljeća preselili su se u Sesvete, gdje je otac Josip izgradio veliku obiteljsku kuću. Nakon preseljenja obitelji, Mamić u Sesvete Zdravko, zajedno s braćom Stojanom i Zoranom, odlučio se posvetiti nogometu. Tako je Zdravko neko vrijeme proveo u juniorskim redovima Dinama, kluba koji će kasnije odrediti put njegove karijere. Stojan Mamić bio je jedan od boljih igrača iz generacije kojoj pripadaju Cico Kranjčar i Velimir Zajec. Zdravkova priča kao igrača Dinama završena je kada je imao samo 15 godina. Tadašnji trener, Kobeščak, proglasio je cijelu generaciju kao momčad bez perspektive. Za razliku od Zdravka, Stojan Mamić je igrao neko vrijeme za Hajduk i klub Napredak prije nego što je karijeru okončao u Sjedinjenim Američkim Državama. Neuspjeh Zdravka Mamića kao nogometaša samo je poslužio tome da mu se ranije aktivira nerv biznismena. Do toga je došlo već u srednjoškolskim danima. Na stadionu Maksimir tada nije bilo stolica, pa je Mamić u tvornici Oki kupio nekoliko tona stiropora kako bi od njega kreirao sjedalice. Zdravko je sam kasnije izjavio o ovome. Izrezali smo stiropor u pravokutnike i prodavali ih od pimpeka do ulaza na stadion. Tako sam zaradio silne novce. Ponosno se čovjek koji je prodao igrača za 10 milijuna eura prisjećao kako je zaradio prve 1000 jugoslavenskih dinara. Nakon srednje škole prvi pravi posao pronašao mu je Jakov Blažević, koji ga je uputio u posao trgovačkog putnika za kožarsko-tekstilni kombinat Zaječar. Krvavi raspad Jugoslavije i rat za obranu Hrvatske Mamić koristi za prvu doista značajnu, posebno kada je riječ o ulasku u Dinamo i ključnoj akumulaciji kapitala u pretvorbi i privatizaciji veoma uspješne bjelovarske drvne industrije Česma. Mamić je kupio veliki dio dionica Česme i od 1992. do kraja 1999. godine bio član upravnog odbora Česme te član nadzornog odbora iste tvrtke. Česma i njen novac bili su ključni za Mamićev ulazak u Dinamo, ili kako se tada zvao, Croatia. Dvorski klub Tuđmanovog režima odabran je kao prvi primjer provođenja privatizacije u sportu u modernoj Hrvatskoj, te je Zdravko to iskoristio da uđe u nogometni biznis. Česma je kao tvrtka kupila dionice Dinama, koji je postao u to vrijeme dioničko društvo, te je bila ključna za prvi Mamićev ulazak u Dinamo 1993. godine, kada je uz pomoć svog kuma Ćire Blaževića postavljen za direktora kluba. Novac od Česme nije samo Mamiću omogućio ulazak u Dinamo, nego i spas kluba. U to vrijeme je Hašk građanski, koji je postao Croatia, ali su ga svi osim Tuđmana i njegove kamarile zvali Dinamo, bio u velikim financijskim problemima. Igrači su par mjeseci ranije zaprijetili da neće igrati kup utakmicu u Požegi ako ne dobiju zaostale plaće. Zanimljivo je da kolovođa pobune igrača bio tada 21-godišnji Zoran Mamić, koji nipošto nije bio ključni igrač, ali je bio brat onog koji se spremao preuzeti klub. Zdravko Mamić preuzimanje kluba je napravio tako da je fizički nasrnuo na predsjednika Josipa Šojića, koji je spas od njega našao preskakanjem ograde stadiona. Međutim, Mamić nije dugo ostao direktor toliko voljenoga kluba. Iz Dinama je otišao nakon samo godinu dana, 1994. i to zbog toga jer ga je većinski dioničar, predsjednik dioničarskog društva i trener Ćiro Blažević potjerao iz kluba,
jer je na utakmici Kupa pobjednika kupova kod Oksera davio delegata susreta. Croatia, kako se u to doba zvao Dinamo, je zbog ispada BBB-a na toj utakmici na 1 godinu izbačena iz Europe, a kazna bi bila daleko teža da se znalo kako je delegata napao direktor kluba. Međutim, u Dinamu su se spasili tako što je Zdravko Mamić postao Majan Dabić, te je predstavljen UEFA-inim istražiteljima kao obični navijač kluba iz Maksimira. Idućih 6 godina do 2000. godine Mamić je proveo izvan Dinama. Bio je direktor NK Osijeka, gdje je došao na poziv velikih prijatelja Branimira Glavaša i Ante Đapića. Zatim je obnašao istu funkciju u NK Segesti, a od 1997. do 1999. godine bio je direktor nogometnog kluba Croatie iz Sesveta. Kao direktor NK Croatie iz Sesveta svoj utjecaj u klubu koristio je za promoviranje igrača kojima je istovremeno bio menadžer. Dario Zahora, Jerko Leko, Boštjan Cesar i ostali štićenici Mamić Sport agencija tamo su brusili svoje vještine prije nego što su otišli igrati za Dinamo. 2000. godine Zdravko Mamić se vraća u Dinamo kao član izvršnog odbora, a 2003. postaje izvršni predsjednik, čime počinje njegova vladavina klubom iz Maksimira. Ovaj put kad je preuzeo uzde Dinama, bio je odlučan da ih više ne ispušta. Pažnju medija zarađivao je bombastičnim izjavama i ispadima bijesa na preskonferencijama koje su postale legendarne. Međutim, pravi posao radio je na tržištu igrača kroz Dinamo, promovirajući svoju menadžersku agenciju putem igrača koji su imali ugovor s njim. Ključni posao u karijeri Zdravka Mamića bio je transfer Boška Balabana. Zaradom od tog posla postao je milijunaš i glavni igrač na hrvatskom tržištu nogometaša. U ljeto 2001. godine Balaban je prodan Aston Villi uz odštetu od 8 milijuna eura. Od tog iznosa Dinamu je pripalo samo 20%, dok je sve ostalo išlo Mamiću i Balabanu. Kasnije, Mamić svoje bogatstvo gomila prodajama igrača kojima je menadžer, kao što su Luka Modrić, koji je prodan Tottenhamu za 22 milijuna eura, Vedran Čorluka, koji je prodan Manchester Cityu za 13 milijuna eura, te Eduardo da Silva, koji je prodan u Arsenal za 12 milijuna eura. Samo za prvih 10 godina vladavine Zdravka Mamića u Dinamu, ovaj nogometni klub prodao je igrače za ukupno 130 milijuna eura. 2014. za trenera prve momčadi Zdravko dovodi mlađeg brata Zorana Mamića, koji obnaša funkciju menadžera engleskog tipa. Usporedno s treniranjem momčadi, on postaje i glavni operativac prilikom kupovine i prodaje igrača kluba koji vodi njegov stariji brat. Pad Zdravka Mamića i njegovog brata Zorana počinje 2015. Dok su bili u Sloveniji na pripremama Dinama, policija im je upala u kuće zbog sumnje na počinjenje kaznenih dijela primanja i davanja mita, utaje poreza i zlouporabe povjerenja u gospodarskom poslovanju. Te iste godine USKOK je u sklopu istrage koja je rezultirala optužnicom, a u konačnici i presudom da su Mamići krivi za izvlačenje 117 milijuna kuna iz Dinama, ispitao Luku Modrića i Dejana Lovrena. Obojica su potvrdila sumnje USKOK-a da su anekse o podjeli novca od transfera potpisali nakon i neposredno prije prelaska iz Dinama u Tottenham i Lyon, a ne godinama prije transfera. Luka Modrić je istražiteljima rekao da je aneks ugovora, prema kojem mu pripada 50% od transfera u Tottenham, potpisao tek nakon odlaska u taj klub 2008. a ne 2004. kako je pisalo u ugovoru. Modriću je, kako tvrdi USKOK, isplaćeno oko 80 milijuna kuna, od čega je on podigao 52 milijuna kuna i predao ih Mamiću. Lovren je rekao da je aneks ugovora s Mamićem potpisao malo prije prelaska u Lyon 2010. a ne 2007. kako piše u ugovoru. Na osnovu tog aneksa Dinamo je Lovrenu platio 25 milijuna kuna. Lovren je taj iznos podigao i predao Zoranu Mamiću, koji ga je podijelio s bratom Zdravkom i nećakom Marijem. Međutim, uskoro dolazi do preokreta te 2 godine kasnije. Na suđenju braći Mamić u Osijeku, Modrić i Lovren su promijenili iskaze dane u USKOK-u. Time su spasili sebe, ali ne i Mamiće, koji su nepravomoćno osuđeni na dugogodišnje zatvorske kazne.
Mamić je, nakon što je nepravomoćno osuđen, pobjegao u gdje i danas živi Međugorje, nastanio se u BiH, jer posjeduje državljanstvo Bosne i Hercegovine, a ova država nema obavezu izručiti osobe koje su osuđene za kaznena djela na području Republike Hrvatske. Nedugo nakon bijega u Hercegovinu presudu je nazvao lažnom i najavio obranu. Obranu je započeo tako što je na jednoj od svojih pres konferencija prozvao za korupciju osječke suce Darka Krušlina, Zvonka Vekića i Antu Kvesića. Zdravko Mamić je sam priznao da je dao mito i ponudio dokaze koji su inkriminirali ova 3 suca koji su sudjelovali na suđenju u Osijeku. 2021. policija je uhitila 3 sudaca, Zvonka Vekića, Darka Krušlina i Antu Kvesića, zbog primanja mita od Mamića. Međutim, prokazivanje sudaca koje je potplatio kako bi ga oslobodili od optužbi za malverzacije u Dinamu nije poboljšalo njegovu legalnu situaciju. Mamić je zajedno sa sucima 2023. godine optužen za davanje mita, što dodatno otežava njegov povratak u Hrvatsku. Trenutno Zdravko Mamić ne može napustiti Bosnu i Hercegovinu, jer svaki odlazak iz ove zemlje bi značio njegovo zatvaranje u zatvoru. Vrijeme krati gradeći hidroelektrane diljem Hercegovine dok čeka kako će se završiti ova pravna zavrzlama u koju je upao.